Zbog nesposobnosti hrvatskih vlada u proteklom desetljeću, dakle najviše HDZ-ovih vlada, Hrvatska je dovedena u izrazito ovisan položaj prema drugim zemljama. Nemamo vlastite proizvodnje hrane, nismo ni u tom pogledu samodostatni, bez obzira na količinu plodnih polja koje imamo. Nemamo dovoljno velike zalihe plina kao energenta. Možda je ono najgore što su napravili, mi nemamo više ni kilograma zlata kao nekakvo pravo pokriće u međunarodnoj razini, i to kao jedina država vjerojatno u Europi koja više nema ni kilu zlata. U stvari HDZ je Hrvatsku izdao, napravili su izdaju nacionalnih interesa i doveli su nas u ovisan položaj. I zato danas trpimo brutalne posljedice ove energetske krize u Europi. I sada smo dovedeni u situaciju gdje je inflacija u stvari u Hrvatskoj najviša u cijeloj Europi i zato se teško nosimo sa ovom krizom. Upravo zbog svoje izloženosti i zbog toga što nemamo temelja, niti poljoprivrednog, niti zlata. Uskoro predajemo i svoju valutu, sve zahvaljujući ovim HDZ-ovim izdajničkim potezima. Ovo gorivo, cijena ovoga goriva može ići u nebo, može biti i 20 kuna, može biti i viša. U stvari, radi se samo o tome da Plenković poslušno sluša europske birokrate koji donose nekakve sulude odluke. Europska komisija je u stvari jedan brod luđaka. Oni provode jednu samoubilačku ekonomsku politiku svim ovim sankcijama koje nameću Rusima. Mislim, jedna stvar je suosjećati sa narodom koji pati u ratu, ali jedna stvar je ulaziti u ekonomski rat u kojem znaš da ćeš izgubiti. Od 195 zemalja koliko postoji na svijetu, 150 zemalja nije ušlo u ekonomski rat i nije iskazalo nikakve sankcije Rusiji. Sve ove zemlje koje su iskazale sankcije, upravo one će najviše trpjeti. I Hrvatska u cijelom tom ekonomskom košmaru, u stvari to danas vidimo, najviše trpi. Da imamo najveću izloženost i tome je zaslužna u stvari HDZ-ova politika. Da smo se kojim slučajem odlučili, odnosno da se hrvatska vlada odlučila na politiku zaštite nacionalnih interesa, kao što to na primjer radi susjedna Mađarska, cijena goriva danas na benzinskim crpkama mogla je biti ispod 10 kuna. Po kojem ključu? Po ključu suradnje i pregovora sa Rusijom i sa onima koji imaju taj energenat. Da, suosjećanje sa narodom koji pati, ali pregovaranje u svrhu zaštite vlastitih građana i zaštite vlastitih interesa. Što god mi mislili o predsjedniku Mađarske, taj čovjek je zaštitio svoje građane i cijene hrane i cijena goriva na njihovim benzinskim crpkama su za njihove građane daleko povoljnije nego što su u Hrvatskoj za hrvatske građane. I ne zaboravite da 150 zemalja svijeta i dan danas nije uvelo sankcije, nikakve sankcije Rusiji. I u puno boljem su ekonomskom položaju od, na primjer, jedne malene Hrvatske koja se potpuno nepotrebno gura u prvi red sukoba. I ne možemo se ne zapitati da li je hrvatski narod, da li su hrvatski građani spremni platiti ovoliko visoku cijenu, s obzirom da političke stranke koje su danas u Saboru praktički aklamacijom prihvatile sve ove izglasale sankcije Rusiji, u svim anketama rastu. Dakle, kako raste cijena goriva, tako raste i podrške građana strankama koje nameću sankcije čije su posljedice ovolike visoke cijene goriva. Znači, odgovor se nameće sam po sebi. Očito smo spremni, očito je hrvatski narod spreman plaćati ovoliku brutalnu cijenu, nažalost.